Procjenjuje se da će pokazatelji dosegnuti vrhunac 2028. godine. Što se tiče kibernetičke sigurnosti u Europskoj uniji, dakle na našem prostoru, procijenjeno je na više od 130 milijardi eura i porast po stopi od 17% godišnje. U Europskoj uniji ili Europska unija, možemo reći, je dom za više od 60 tisuća tvrtki za kibernetičku sigurnost i djeluje više od 660 centara stručnosti za kibernetičku sigurnost. E sada, uvijek se postavlja pitanje tko zapravo su akteri u kibernetičkom svijetu ili tko su oni koji zapravo ulaze ili možemo ih nazivati akterima napada. Detektirani prema svim parametrima, a i kao članica Odbora za dezinformiranje i uplitanje u sve demokratske procese Odbora INGE, prema pokazateljima to su zemlje poput Rusije, Kine i Sjeverne Koreje. Međutim, imamo i sve veći porast takozvanih nedržavnih aktera, poput haktivista, dakle nova skupina, zapravo i ne tako nova, unazad nekoliko godina, internet aktivista i naravno organiziranih kibernetičkih kriminalnih mreža. Oni se naravno bave kibernetičkom špijunažom, operacijama utjecaja, dezinformacija u svim oblicima, dezinformacijskim kampanjama, kakvih smo upravo svjedoci i sada tijekom izbornih procesa. Cilj je naravno destabilizacija društva i destabilizacija demokratskih procesa. Što se tiče Hrvatske, dozvolite mi nekoliko podataka prema dostupnosti eurobarometra. 68% hrvatskih građana procijenilo je da je u posljednjih 7 dana bilo izloženo nekom obliku dezinformiranja. U posljednjih 9 godina rade se zapravo mjerenja dezinformiranja. U Europskoj uniji razotkriveno ih je gotovo 17 tisuća. To znači da smo svakodnevno bili izloženi sa najmanje 5 dezinformacija, a da toga nismo bili svjesni. Ono što jest ključno, suradnja između država članica, ulaganje u edukaciju građana, podizanje svijesti o važnosti kibernetičke sigurnosti, jačanje otpornosti, a ako to stavimo u kontekst digitalnih tehnologija, moramo reći i medijska pismenost, čime sam se isto tako bavila. Različiti su u novim promijenjenim geopolitičkim okolnostima i sigurnosni izazovi. Razlikujemo tri vrste, rekla bih, terorističke prijetnje, kibernetički napadi i rastući nacionalizam. Tu je jednako tako važna medijska pismenost, fact-checkeri koji postoje u svim zemljama, članicama Europske unije, pa tako i u Hrvatskoj. A kroz polarizaciju različitih mišljenja, naravno da se jačaju i ona najekstremnija stajališta, i to je zapravo plodno tlo za širenje dezinformacija. Kako se Europska unija bori protiv dezinformacija? Naravno, zakonodavnim aktima, jačanjem suradnji, osnivanjem posebnih radnih skupina, preporukama i informiranjem. I Eurobarometar, eto, iz svibnja, dakle, vrlo aktualan, ove godine govori da Europska unija mora poboljšati svoje vještine kibernetičke sigurnosti. Komisija je ove godine dodijelila i 10 milijuna eura upravo za te svrhe. Što se tiče Republike Hrvatske, vjerojatno znate, ali nije na odmet ponoviti, da je u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti jednako tako predviđena su sredstva za jačanje kibernetičke sigurnosti. I to 1,3 milijarde eura za poboljšanje digitalne povezanosti i 87 milijuna eura takozvani voucheri za kibersigurnost, to se odnosi i na mala i srednja poduzeća. Najčešća meta cyber napada ili kiber napada u 2023. godini bili su pojedinci, zatim zdravstveni sektor, javni sektor i digitalna infrastruktura. Nije na odmet reći da je prošle godine su bile hakirane stranice Europskog parlamenta, sjetit će se kolega Sokol. Detektirano je bilo da je riječ o Rusiji i mislim da je bila najbolja poruka tog trenutka koju je poslala, odnosno napisala im predsjednica Europskog parlamenta Roberta Metsola, slava Ukrajini. U svakom slučaju nalazimo se u novom izazovnom vremenu i svi smo svjesni toga da o novim sigurnosnim ugrozama treba razgovarati
Radi se to u suradnji i koordinaciji svih tijela Europske unije i naravno svih zemalja članica Europske unije.